Dobro večer svima. Balim tvarga pri telefonu ili mobitelu ili tabletu ili kompjuteru. Nadam se da me čujete. Stavili smo na snimanje i večeras je 17.6. 2019. godine i večeras kao i svaki ponedjeljak u 20 sati počinje naš redoviti Skyway webinar gdje ćemo dati sve nama dostupne informacije i koje smijemo dati i naravno objasnit ćemo što je Skyway projekt za one koji prvi puta slušaju da dobiju jednu opću informaciju o ovom projektu a za vas koji ste više puta već slušali da dobijete sve potrebne novosti. Da, da, lijepa je slika. Kolega je bio neki dan tamo, ima već u stvari dva tjedna u Dubaju, bilo je 39 stupnjeva, tako da to je ono na granici izdržljivosti. Što je Skyway i kakav je to projekt, zašto smo mi danas ovdje? U toku ove prezentacije ja ću vam pokušati objasniti, o projektu i dati vam odgovore na eventualno vaša pitanja. A naravno na kraju, ako bude bilo vremena, možemo i postaviti neko pitanje ovdje u chatu. A ovako usput ja vas molim da ne upisujete pitanja jer jako je teško držati prezentaciju i odgovarati na pitanja. Jedan potpuno automatizirani transportni sustav nove generacije. To bi bila jedna rečenica koja je najbliža i najvjerodostojnija za objasniti ako vas netko pita što je, što je to Skyway. Međutim, ako idemo malo dalje i želimo nekome objasniti kako to funkcionira i što je najvažnije. Najvažnija je sigurnost. Danas se ljudi, milijuni ljudi svakodnevno vozi raznim prometnim sredstvima, od putničkih osobnih vozila, raznih vlakova, brodova, aviona, svakodnevno milijuni ljudi prelaze milijune, milijune kilometara, ali nažalost događaju se i prometne nesreće na svim, na svim područjima i to je jedan od najvećih problema e, osim sigurnosti putniku je jako važno da brzo dođe sa jednog odredišta na drugi danas volimo stisnuti na gas ali onda isto smanjujemo sigurnost prometa e, događa se da nas prometna policija zaustavi pa platimo kazne dobijamo negativne bodove i sve je to jedan problem e, ovdje je to riješeno da se na jedan siguran i brz način dođe sa jedne točke na drugu točku niski troškovi izgradnje i niski troškovi održavanja ovoga transporta to je jedna velika odlika i koja nam je glavni adut u ovom našem projektu osim toga jako je važno da se radi o ekološkom transportu i tu nas neće kačeti oni koji se bore za ekologiju, jer sva ova vozila idu na električni pogon, kao i sva automobilska industrija koja polako preukreće i planira električna vozila i već kreće proizvodnja, već nekoliko godina znamo da se to kontinuirano povećava. Osim toga, ja bih ovdje dodao, da je i estetski razlog jako lje, jako lijepo putovati ovim vozilima imali smo priliku prošle godine u minsku i ove godine ćemo isto ići i lijepo je gledati prirodu vozite se udobno brzo sigurno i uživate u krajoliku prirode ili razgledavate grad kome je to potrebno svim putnicima koji putuju u gradu na posao svima onima koji idu na odmor godišnji odmor vikend koji idu posjete rodbini ili prijateljima tako i, kako i gradski tako i međugradski promet a ne smijemo zanemariti i transport robe kako na moru tako i na kopnu tako da smo obuhvatili praktički sve sve grane privrede koje, koje su jako važne u današnjem svijetu. Ova kompanija nije nastala zajmom od banke, nego je nastala sa jednim sistemom investiranja koje se zove crowd investing. To znači da je mnogo ljudi investiralo u projekt i ti ljudi mogu utjecati i direktno a mogu je pomagati ali i ne moraju to znači da možete investirati vaš kapital u našem slučaju to je već od 15 američkih dolara e, nema ograničenja mislim limita ima nekoliko milijuna dolara ali e, za nas e, svakodnevne ljude e, praktički nema ograničenja Onaj koji želi, on može preporučiti ovaj projekt svojoj rodbini i prijateljima, zato će dobiti specijalnu nagradu odmah, znači na svoj račun, ali ne moraju. Tako da je jedan način, jedan pristup da možeš, ali ne moraš. Isto kao investicija. Ako poslušamo ovu prezentaciju do kraja, vi možete, ali ne morate. Nitko vas neće nikada nagovarati, nitko vas neće zivkati ajmo investiraj. Svako investira po svojoj volji i svoje mogućnostima. Što jedan investitor treba, ako neće pomoći, neka ni ne odmogne. Mi smo jedna grupa investitora od sada preko 400.000 ljudi i entuzijasti smo, pozitivni smo, vjerujemo u projekt. I vjerujemo da će ovaj projekt uspjeti. Oni koji su još 2014. godine investirali, oni su još više vjerovali u projekt, jer ga nije bilo. Danas ga ima, danas imamo gradilišta, pred serijskom smo proizvodnjom, kompanija je uspjela, staje na svoje noge, potpisuje gotovo svaki tjedan nove ugovore, otvaraju se nova gradilišta, proizvodnja krenula, i nama je lakše sada nego onima koji su 2014. Naravno uvijek ima i onih zločestih i neprijatelja konkurencije kojima se ne sviđa ovaj projekt jer znaju da će izgubiti dio svoga tržišta. Oni napadaju na sve moguće načina, ali zato postoje pravne službe koje pomažu ovoj kompaniji da se izbori do kraja i da izađe van na tržište. Kakvu nagradu dobiva investitor? Vi kada investirate u Skyway, investirate minimalni iznos koji prodajom ovih projekata izgradnjom može vam donijeti dobit u dividendi i može dobit, donijeti dobit u rastu cijene na tržištu, na vanjskoj burzi, gdje će vaše vaša investicija, odnosno vaši paketi dionica, biti puno veći nego što ste sada investirali. Imamo jedan članak u ugovoru da ako nakon tri godine vi niste zadovoljni sa vašom rastom vaše investicije, imate pravo zatražiti od kompanije nazad svoj investirani posuđeni novac, jer se zakonski tako tretira, pošto oni ne prodaju još dionice, jer nije kompanija na burzi, i dobit ćete 4% godišnje kamate. Znači, 4 puta 3 godine, 12% ćete zaraditi i nećete izgubiti novac. To je mogućnost koju, koliko ja znam, još nitko nije iskoristio, ali je tu i postoji. Druga mogućnost je da, ako ste investirali svoj kapital i ne želite čekati izlazak na burzu, kada se završi svih 15 faza, 2014. u šestom mjesecu je krenila prva faza i mi smo sada u 13.3, dakle u završnici 13. faze i preostaje nam još 14. i 15. faza. Kad se zatvori svih 15 faza, kompanija će imati već dovoljno snage, zarađivaće novac i legalno od vas će moći otkupiti nazad vaše udjele neće biti to 1 dolar, naravno, kao na burzi, ali ćete moći dobiti 5, 10 ili možda 2 ili 3 puta veći iznos koji ste investirali. Ta će opcija biti uskoro znači i objavljena na web stranici, imat ćete tu mogućnost. Tako da za one koji su nestrpljivi, koji su možda očekivali da će puno brže biti, ostaje da si naprave povrat uloženog novca i opet će dobro zaraditi. Mi koji čekamo da se zatvori svih 15 faza i da kompanija izađe na burzu, mi ćemo naravno više od toga profitirati. Kako se može investirati u Skyway? Oko 400.000 ljudi širom svijeta u 200 zemalja investira, u našem slučaju preko Skyway kapitala postoje dvije osnovne grane, to je SWIG i RSV sistem, a mi smo od RSV sistema jedan ogranak Skyway Capital, dakle spadamo u RSV sistem. U Skyway Capital je bolje ulagati nego u RSV, jer RSV nema razgrađenu mrežu, ima samo službeni support, nema ljude koji vam pomažu i daju vam savjete i rješavaju probleme. Dakle, ako niste vični u korištenju kompjutera, onda je bolje da budete član Skyway Capitala, da imate neke osobe koje će vam pomoći u tome. Investicija ide u GTI, Global Transport Investment, to je matična kompanija koja investira novac, ulaže u razvoj, proizvodnju, ispitivanje i promociju i tako izgrađuje Skyway vozila, izgrađuje infrastrukture Izgradila je Eko Tehnopark, sada gradi novi inovacijski centar u Šarđi, iznad Dubaja, i ona će izaći van na vanjsku burzu. Dakle, to je matična kompanija. Direktno u matičnu kompaniju nije moguće investirati, jer ona se ne bavi prikupljavanjem investicija, nego, kao što smo i ranije rekli, znači razvoj, proizvodnju, i bavi se sa infrastrukturom. Koje su realne cijene? Trenutno dionica. Trenutno se nalazimo u 13. fazi i od 3,4 centa, dolarskih centa, u 14. će biti 4 i u 15. će biti prosjek 5 centi. Dakle, vi koji ste investirali još možda u sedmoj, osmoj i devetoj fazi, već sada imate 300, 340% rasta vaših dionica. Nakon 15 faze, znači minimalna cijena će biti 5 centi. Svaki onaj koji želi može si naručiti certifikat. Certifikat je potvrda da ste vi vlasnik ovih dionica. Inače imate i ugovor na ruskom i engleskom jeziku. Imate račun ako ste platili putem banke. Imate potvrdu da ste uplatili iznos u Skyway Capital i imate jedan izvod iz registra gdje vam točno piše koliko dionica imate i da ste prijavljeni znači u registar ove kompanije kao suvlasnik. Mi imamo single class dionice, to znači da smo i suvlasnici i imamo pravo znači prodati dionice, imamo pravo na dividende. 20% od ukupne neto dobiti kompanije kompanija će uz svake godine dogovor sa nadzornim odborom kompanije isplaćivati dividendu. Znači, ako kompanija zaradi ove godine 10 milijardi američkih dolara, 2 milijarde će isplatiti kao dividenda. Dividenda se može isplatiti, znači, znači kompanija ne mora biti na burzi, evo slučajno mi smo investirali u neke kompanije koje nisu u burzi i dobivamo dividende. Tako da svako može planirati, ako i kompanija je kompanija ne izađe na burzu u sljedećih nekoliko godina, i veća je vjerojatnost da ćete prvo dobiti dividende nego ćete moći prodati na vanjskoj burzi vaše dionice. Kompanija će izaći na Tokijsku i na Londonsku burzu. Za sada američka i njujorska burza nije u planu, i možda bude još neka azijska burza, ali nama je bitno da bude na jednoj burzi, i to, je, to nam je dovoljno za one koji budu željeli prodati svoje dionice. Mi znamo da su mnoge velike kompanije, E, uspjele, nekada su velike kompanije bile one koje su e, radile sa e, energijom, banke, danas su to softverske kompanije, web trgovine, Amazon, Alibaba, e, Google web pretraživač, Microsoft softver, Apple softver, e, dakle, e, vremena se mijenjaju, i ono što je bilo prije 20-30 godina ne, neće se ponavljati. Skyway je jedna takva tehnologija koja je jako, jako obećavajuća. Kada sam prvi puta upoznao Skyway i kada sam otišao i u Berlin i upoznao ovu tehnologiju, meni se sviđalo iz nekoliko razloga jedno zato što nudi jednu inovaciju u transportu a znamo da milijuni ljudi svakodnevno putuju dakle imamo proizvod uslugu koju možemo ponuditi apsolutno svakom čovjeku na svijetu Ja sam danas pogledao u 18 sati 38 minuta bilo nas je na Zemlji 7 milijardi 675 278.290 ljudi Sada je to sigurno nekoliko tisuća više. Dakle, preko 7,6 milijardi ljudi ima mogućnost koristiti našu tehnologiju. Da ponovim, zelena tehnologija daje visoku sigurnost, veliku brzinu putovanja i ono što je najvažnije da smo mi suvlasnici ove tehnologije. Tako da u sljedećih 20-30 godina ova kompanija ima sasvim realnu mogućnost da napreduje i sa svakim potpisanim novim ugovorom, novim projektom, novim, gra, novim, gradilištom, novim gradilištem e, ima mogućnost da raste i da se povećava e, vrijednost kompanije Nakon samim time i vrijednost dionice koje budu na burzi. Nedavno je Vladimir Maslov na webinaru rekao da mi svakako moramo izaći na vanjsko tržište ili burzu ali nećemo ubrzati jer nije nam cilj da izađemo van pa da drugi dan cijena padne na nekoliko centi, nego da ide na 2, na 5 pa čak i na 10 centi u sljedećih godinu dana. Tako da će svako sam odlučiti, mene nikada nemojte pitati kada da prodate dionice, ali vam mogu reći svoje mišljenje. Ja znam da ja dok ne bude barem 5-6 dolara neću prodati dionice dakle ja vjerujem u kompaniju zato sam investirao i zato i prezentiram ovu mogućnost svima jer neće ga dugo biti ove dvije faze lako moguće da brzo isuše da naiđu veliki investitori prepoznaju šansu a u pregovorima imamo takve investitore i dovoljno je da jamjunitski samo napiše poruku Dečki, djevojke, imate još mjesec dana i gotovo. Biće dionice na burzi, ali po jedan dolar. A sada ih kupujemo za 3,5-4 centa. Dakle, samo je to razlika. Naš gospodin Junicki je, evo sad sam gledao, 1966. godine je dobio jednu e, državnu... E, diplomu gdje je riješio neki problem u prometu. Dakle, osvojio je državnu nagradu. Od onda je stekao više stotina različitih diploma priznanja. Inače je akademik, rođen u Bjelorusiji, odrastao u Kazahstanu, radi u sovjetskom svemirskom programu i okuplja tisuće, stotine tisuća istomišljenike u svijetu. Ja bih rekao da je on već i sada uspio, jer kada pet tisuća ljudi dođe u ekotehnopark i svaki bi ga želio zagrliti, poljubiti, pozdraviti se s njim, slikati, samo za to bi trebalo nekoliko dana. A nikada nisam vidio da je rekao da se ne želi slikati ili da je umoran i da nema sad vremena, uvijek je to moguće napraviti. On je jedna osoba koja je 40 godina svoga života posvetila ovome projektu, a 2014. godine je uz pomoć nekoliko svojih prijatelja otvorio kompaniju i krenio sa financiranjem i ovih 15 faza evo sa uspjehom uspjeh, uskoro smo u 14 fazi za nekoliko mjeseci. Trenutno kompanija zapošljava 600 visoko kvalificiranih i 800 raznih specijalista koji uglavnom rade u Minsku, a sve više i više ljudi će trebati i u Dubaju. Dobro je da ima internet i da se može iz bilo kojeg grada raditi pomoći i zajednički znači rješavati probleme i graditi dalje ovaj posao. Kompanija je nekoliko, stotina milijuna dolara već prikupila i izgradila je u Eko Tehnoparku šest tipova kolosijeka i izgradila je devet modela vozila koja se već voze u Eko Tehnoparku. 17.8. na Eko Festu, to će biti čini mi se četvrti Eko Fest, nama treći, i bit ćemo tamo i moći ćemo se voziti sa više vozila tako da ćemo opet snimiti i prikazati onima koji nisu mogli doći. Ta Ekotehno Park služi za ispitivanje, za te testiranje i za predstavljanje razno raznim delegacijama koji žele doći vidjeti i isprobati u realnoj vožnji ovu tehnologiju. Svakodnevno se gradi, Tamo se uvijek radilo od 2014. godine kako je kompanija nastala i mislim da su 2015. počeli raditi u Ekotehnoparku. To je na 36 hektara jedno područje, malo hladnije je klima nego kod nas i stvarno je lijepo otići jedan dan tamo budemo po 6-7 sati i ne bude dosta vremena da se sve pregleda. U gradu Minsku u Bjelorusiji postoji jedna proizvodnja, to je malo serijska proizvodnja, a ova zgrada koju vidite iza je veliko serijska proizvodnja koja kreće u devetom mjesecu po planu. Dakle, ta hala se sada oprema sa najmodernijim strojevima i tu će krenuti proizvodnja Unibajka i Unikara. Ta dva vozila će biti potrebna, za projekte koje sada radimo već u Ujedinjenim Arabskim emiratima i tamo će se slati nakon proizvodnje. Kako budu krenuli projekti u Europi, tako se planira otvarati tvornica u Slovačkoj i dalje prema Mađarskoj, možda i u naše područje uspijemo dovesti ovu proizvodnju. Malo serijska proizvodnja znači da 4-5 vozila na mjesec mogu proizvesti, sve ide ručno i tako i treba biti i onda kasnije kad se naprave prototipovi, kad se sve testira, onda može ići i u serijsku proizvodnju. Dobro je da je Park vrlo blizu tvornice, oko 70 km, tako da se sa kamionima mogu prevesti za jedan sat i onda se postave na kolosijeke i vozila su spremne, spremni za ispitivanje i za testiranje, znači za sve ono što je potrebno i na težinu i na brzinu i sve, sve ostalo. Kako i kod nas, tako i u Skywayu. Radi se timski. Rade jednim posebnim sistemom da sa u 3D u sistem koji omogućuje da su inženjeri i stručnjaci međusobno interaktivno povezani i vide šta drugi rade i ukazuju na eventualne pogreške. I na taj način timski odrađuju najzahtjevnije stvari koje inače bi trebalo puno duže dok bi se e, sve to završilo. E, kada se ova vozila postave na nosače, oni mogu nesmetano ići. Znamo da su brzine gradskog prijevoza 150 km na sat, a međugradskog čak do 500 km na sat. E, sada neka vozila su već bila testirana, dobili su homologaciju, dozvolu za javni prijevoz. Imamo razne tipove vozila. Ako netko želi, može ući malo u detalje pa pogledati i tehničke karakteristike. Bitno je napomenuti da je automatizirani prijevoz. Dakle, nema sjedala za vozača, nema volana, kočnica, upravljača, ništa. Vozila idu automatski, ukuca se destinacija i vozite na određenu destinaciju. Iz jedne sobe, kontrolne sobe, se vrši prijevoz i edukacija će biti u Šarđi, u Emiratima, za takvu ekipu koja će moći onda voditi ove projekte. Ove godine je junitski predstavio i Unibus U4362, koji juri 500 km na sat, ima specijalne kotače, ujedno su to i elektromotor, kotač i kočnica, sve u jednom paketu. I na taj način ova vozila po jednom putniku troše manje od jednog litra goriva, ako bi preračunali električnu energiju u fosilno gorivo. I na taj način trenutno nemaju konkurenciju, zato se konkurencija već i sada plaši, koja je izuzetno jaka, ali znamo da nismo jedini koji se borimo sa problemima i nedavno je junitski objavio peticiju da se u bjelorusiji istraži tko plaća dvije velike kompanije na novinarske kompanije medije koji blate po shve i po junitskom ja se nadam da će pravne službe to odraditi i da će se saznati tko radi takav Stvari, a mislim da se to izuzetno strogo kažnjava. Ako je to u pitanju neka velike kompanija mogu dobiti 10 milijardi dolara kazne, to smo već imali prilike vidjeti i onda će se vjerojatno malo i smiriti. Unutrašnjost Unibusa je stvarno funkcionalna, vrlo moderna i sve što jedan putnik treba imati on to ima, e, rekli bi, ajmo samo internet i dovoljno mi je sve ostalo. Naravno, treba je biti udobna sjedala, e, da, da se dobro osjećate, pogotovo ako putujete 2-3 sata, prevalite 1500-2000 km, onda stvarno e, treba biti kako treba. Stanice imamo više tipova. Meni se posebno sviđa ova mala stanica jer zahtjeva vrlo malo prostora, a vrlo je učinkovita i funkcionalna na svim prometnicama u gradu. Naravno, međugradski nije nikakav problem napraviti postolja i sve, ali stanice uglavnom će biti naravno u gradu. Skyway je dosta novaca potrošio i na prezentaciju, na promociju, na 17 svjetskih izložbi su se pojavili, naravno na berlinskom sajmu dva put Australija, Indija, Indonezija, Izrael, Moskva, Moskva Minsk i Vijetnam i naravno Dubaj. Prvi ciljani projekti za komercijalnu upotrebu se grade u Ujedinjenim Arabskim emiratima, u Šarđi, to je emirat odmah do dubai emirata to je jedno veliko područje sve pustinja i tamo je tamo je kompanija dobila zemljište vrijedno više stotina milijuna dolara dobila od vlade emirata da izgradi inovacijski centar akademiju za školovanje i obuku stručnjaka i uz Američki univerzitet zajedno će obučavati mlade ljude, studente, koji budu željeli postati projektanti ove vrste i naravno u svu prateću industriju koja je potrebna. Dakle, kompanija razmišlja jako dugoročno i vjerujemo da će to biti jedan, baš radi toga, jedan jako, jako ozbiljan projekt. Plan je do 2030. godine zaposliti 100.000 ljudi koji će raditi u kompaniji, primati redovito plaću, 400 do 500 vlastitih projekata, dakle ne oni koji budu prodali, i 4 do 5 milijuna kilometara trasa izgraditi. Ja vjerujem da svi vi koji ste kupili i 100 dionica, za 5 do 10 godina ćete biti jako sebi zahvalni i sada si već možete potapšati svoje rame sad odmah, jer da ste donijeli jako dobru odluku i te dionice će tada izuzetno puno vrijediti. Ja čvrsto vjerujem u to i vidim da se kompanija razvija u jako dobrom pravcu. Kompanija motivira i nas kao investitore i sve one koji žele promovirati još ovu investiciju jer kad se završi svih 15 faza nećemo stati, mi ćemo i dalje raditi jer će biti i ciljani projekata koje će isto davati dobre povrate. Sve što je 200-300% godišnje je neki bi rekli čak i previše jer znamo koliko banke daju kamate, ako investirate u neke vrijednostne papire pa dobijete 10-15%, to se smatra uspješnom godinom. A ako za 3-4 godine počnete dobivati 200-300% godišnje, onda ja mislim da je to jedan jako veliki uspjeh. <gled> Zašto je to tako? Pa sama činjenica da je Skyway laka konstrukcija i da se da jeftinije izgraditi u odnosu na klasičnu željeznicu, metro, razna vozila, a povrat uloga je već za 3-3,5 godine. Sve do 5 godina će kompanija raditi povrat, a nakon toga znači, dolazi čista dobit, jer će milijuni ljudi koristiti, plaćati ulaznice, voziti se ovim vozilima i onda je to samo čista dobit kompanija koja će naravno biti podijeljena u dogovorenim vrijednostima. U Šarđu sam morao i ja otići, imao sam prilike sa prijateljima iz Slovenije, tako da smo posjetili prvo gradilište izvan Bjelorusije i mogli smo i slikati neki ljudi su bili tjedan poslije, neki dva tjedna poslije. Naš Mihajlo je bio evo, prije dva, tri tjedna tamo, tako da nam je on isto poslao neke slike. I može se vidjeti da napreduju, iako je bilo sada i Ramazan, mjesec dana, pa je i naravno ove vrućine ljetne koje dosežu i do 50, čak i 60 stupnjeva, tako da se ne može uvijek konstantno raditi. Ali kaže Junicki da već u 5 sati ujutro kreću sa radom, do 10-11 i onda poslije podne opet, a često su tu i noćni radovi. Mi smo bili 6 dana u Dubaju, pa smo mogli vidjeti da i na drugim gradilištima isto tako se radi. Počnu raditi u 7 sati predvečer i onda rade do jutarnjih sati i to je normalno tamo, jer Arapi imaju novaca, žele novu tehnologiju i mogu platiti noćne smjene, tako da to nije veliki problem. Evo jedna ekipa koja je išla na edukaciju, to je bila u stvari nasvećena edukacija za Skyway Capital, regionalne voditelje i lidere. Tako da su se oni osvjedočili da se tu radilo. Puno slika su i video materijala poslali. I sada, kao što sam i obećao, polako vizualizacije bacamo van iz prezentacije. To nam je trebalo, 2016. 17. kad je krenula kompanija. A sada gotovo, mislim da nemam čak ni jednu sliku, vizualizacija, možda nešto samo onako uz pravu sliku i tu možete vidjeti ova jedra, znači stupove koje se grade, znači evo, znači vizualizacija u sredini, a ljevo i desno možemo primijetiti da već ima gotovih stupova i uskoro će tu krenuti nekoliko kilometara, trasa koja će služiti za testiranje vožnju u tropskim uvjetima i onda nakon toga ide znači i dalje novih 60 km. RTA je ministarstvo transporta i oni su na svojoj web stranici sami objavili da je potpisan sporazum memorandum o razumijevanju sa Skywayom Pavel da je direktor Skyway Green Tech tehnologija, to je ogranak, odnosno sestrinska firma ili podružnica skyvea i to je jedan od najvažnijih potpisa, prvih potpisa koji su slijedili odmah i izgradnje. Međutim, to nije sve. Gospodin Junicki je rekao da postoji oko 30 milijardi dolara vrijednosti ugovora koje je potpisano. Potpisano su memorandumi. I znamo da je jučer objavljeno da je šeik Abdel Karim Al Mosun iz Iraka također potpisao jedan ugovor. Mi smo izuzetno znatiželjni i mi bi voljeli taj ugovor dobiti na ruke, pročitati, vidjeti, pogledati da li su falsificirani ti potpisi, nas sve zanima. Međutim, kada ste vi mogli vidjeti ugovor od dvije firme ili između firme i banke da sad vi dobijete na uvid. Je ako ste 51% vlasnik ili u najboljem slučaju najveći investitor u kompaniji. Ali mi to nismo niti bi to bilo pametno da se svi ti ugovori javno objavljuju, jer znamo da su neki ugovori upravo radi toga. Junitski je bio oduševljen, podijelio informaciju i onda je došla ona napadačka grupa koja je napravila velike štete milijarde dolara Skyway kompaniji, ali mi smo jaki i izvući ćemo se i idemo dalje. Drago mi je da je evo, i u Iraku isto krenulo, i objavit će junitski detalje ugovora kada vrijeme za to bude. Mi ne moramo sve znati, mi smo investirali, ne moramo znati kako će junitski riješiti problem, kako će iskopati 20 ili 30 metara duboku rupu u zemlji, da tamo pričvrsti sidro koje će držati stupove. Ako nas to zanima i želimo, ima, želimo taj, razmišljati o tim problemima, zaposlimo se u skyway -u, pošaljimo životopis i idemo tamo u Dubai raditi. Ja osobno to ne želim, mene to ne zanima. Ja volim voziti auto, znam osnove kako on funkcionira, znam šta je mijenjač, šta je vo, volan, znam kako funkcionira kočnica, znam kako ide direktno ubrizgavanje ali sastaviti jedan auto ne bi znao, niti me to zanima. Ali znam ubaciti u prvu, drugu, šestu, voziti, uključiti klimu i to je naš posao. Tako je, će biti i u Skywayu i mi ćemo sjesti u vozilo, stisnuti dugme, upisati adresu i voziti se. Ili normalno gradski prijevoz, Uđemo unutra ko danas razmišlja kako funkcionira metro ili tramvaj pa je pogledamo nekad na taj tramvaj pa ide na struju pa kako nas ne ubije struja kada smo sjeli u tramvaj jel to su sva razmišljanja ali opet sjednemo i vozimo se i ne razmišljamo kako funkcionira tako da evo znamo dovoljno i znamo da ima ljudi koji su zaduženi za to nama je drago da šeik Mohamed bin Rashid Al Maktou, koji ima 69 godina, pa bi neki rekli šta će ovaj starkelja. Ali taj čovjek je potpisao ugovor za 15 km u srcu Dubaja, u centru grada, i mi smo sretni, zahvalni što Skyway može tamo početi raditi i graditi. 27.11. nam je u planu da posjetimo, do katar Abu Dhabi, Dubai i oman 7 dana krstarenje. Ponudu imam. Ponuda je oko od 380 eura po osobi u kabini za dvoje, a 50 eura 100 eura skuplje možete dobiti kabinu sa pogledom na more sa balkonom. Tako da negdje do 400 eura sa minimalnom cijenom avionska karta će isto toliko biti. Zagreb, Ljubljana, Budimpešta, možda i Beograd. Tako u 800 eura možemo 7 dana, 27.11. kreniti i obići malo tri takve zemlje. Znači Katar, Emirate i Oman. Dva dana ćemo biti u Dubaju, organizirat ćemo autobus u Šarđu, organizirat ćemo da idemo u centar grada, da malo pogledamo, dovoljno, evo ja vam mogu biti vodič, bez problema, šest dana smo tamo naučili sve, tako da nije problem i sa taksijima koji su od desetak 15 dolara, vozite se 20 minuta. Uskoro ćemo detalje poslati, čim dobijem potvrdu, do kada vrijedi ova rezervacija, tako da možemo onda skupljati i za to. <kuh> U Abu Dhabiju će biti jedan projekt sa pametnim gradovima koji će isto tako povezivati sve ove gradove i ulice, brza pruga između Dubaja i Abu Dabija, to su sve planovi i ove zelene crte možete vidjeti, to su uglavnom projekti koji će se u emiratima podržati. Naravno svi čekaju sada kako će u šarđi krenuti, kako će se ponašati po vrućem pjesku, po pjesku koji vjetar donosi i slani pjesak i kako će to utjecati na željeznicu, tako oni kažu, jer željeznice nema u Emiratima, jer je nemoguće bilo do sada graditi, a čini mi se da ova tehnologija može uspjeti. Tako da, evo, Uvjerit ćemo se i mi u to, još jedanput da vidimo u 11. i 12. mjesecu ko bude imao naravno mogućnosti da ode do tamo. Ali dobra je vijest da svako može širiti mrežu, dobiti bonus, zaraditi i biti sa nama na, na tom kruzeru. Inače, tih 371 euro na kruzeru je all inclusive sa lučkim pristojbama, samo 10 eura se treba platiti dnevno, a sve ostalo vam je znači hrana, 9 restorana, sve u sklopu e, toga. E, Makedonija, Saudijska Arabija, Irak, Egipat, Brazil, to su novi projekti koji e, uskoro kreću, i ne, nemojte se iznenaditi ako svaki mjesec junitski jedan dva ciljena projekta objavi. Sad smo tu počeli, sad smo tamo počeli. Ovdje ašov tamo bager, ovdje e, stanica tamo stup, ovdje je izgrađeno 15 tamo 30 120 km. Uglavnom e, bit će jako dobrih vijesti u sljedećih nekoliko mjeseci. Mi ćemo možda neki otići na godišnji, odmarati malo ali oni će tamo raditi i sa našom investicijom će izgraditi jednu stabilnu kompaniju, jednu veliku kompaniju koja će donositi jedan profit svim članovima. Mene posebno raduje ovaj projekt. U srcu Dubaja 21 stanica na 15 km, kapacitet 8400 putnika na sat u svakom smjeru, i da prolazi baš, znači evo ovo je isto jedan od tih sedam projekata koje je Sheik odobrio, taj specijalni most gdje će se moći pješaci i biciklisti voziti na tome i pješačiti. I volim njih dvojicu staviti Šejka i njegovog sina ispred njega, presto nasljednika, jer su izuzetno pozitivni za Skyway, i uz toliko svega što čuju i ponude, oni su odabrali baš naš Skyway koji, koji će nama puno toga omogućiti. Jumeirah Central, to je centar grada i upravo tu će se, znači, možda ćemo se imi provozati, ja ne znam koliko će trajati izgradnja, ali barem ćemo vidjeti građevine kada budemo tamo. Trenutno je pet gradilišta koja su otvoreni. To je Ineta Anđane, rekla prije nekoliko tjedana na regionalnom webinaru. Nisam bio sada u Rigi, Miroslav i Kristijan su bili tamo. Pričao sam sa Kristijanom puno jako puno novosti, ali on će na sljedećem webinaru pripremiti pa da ne otkrivam sve te tajne, jer i onako nije sve tako hitno, ali on će imati puno toga za reći. Kako mi možemo biti dio toga? Kako možemo investirati u Skyway? Preko Skyway Capital, refera linka koji dobijemo od našeg preporučitelja, napravimo jednu besplatnu registraciju, nema nikakvih članarina, nema obavezna uplata, svako odabere investicijsku ponudu koja njemu najviše odgovara. Načini plaćanja su Visa Master kartica, mislim da ima 8 ili 9 kriptovaluta, ADV Cash ili normalno putem devizne doznake, putem IBANA. E, ako su iznosi veći od 300-400 dolara, onda se isplati putem devizne doznake. E, oni kažu 3 do 5 dana, ako iz Hrvatske uplaćujete, nekad bude jedan ili dva dana puno brže nego što i kažu. Kada se registrirate, ja predlažem da odmah napravite verifikaciju, ispunite vaše osobne podatke, postavite osobnu iskaznicu. Ako ne živite u Hrvatskoj i Sloveniji, onda ubacite jedan račun od režija da dokažete da imate stalni boravak na nekoj adresi. Ako nemate račun od režija, izvod iz banke, neki račun od osiguranja ili potvrda iz policije će isto biti dobra. Sada smo u 13.3 fazi i kad kupujemo paket Inotrans, za 1000 dolara dobit ćemo paket od 35.000 dionica. Ako kupimo taj paket u ovoj fazi drugi puta, 42.000, treći, četvrti, peti, deseti put, ne smije proći duže od 30 dana između paketa, dobijemo po 50.000 dionica. To znači investirali ste 1000 dolara, kad bude prvi dan kompanije na burzi, vaša vrijednost će biti 50.000. Dakle, 1 ja naprema 50 je diskont. Ako želite manji paket, 300 dolara dva mjeseca, 19.800 dionica. E, za djecu možemo omogućiti da verificiramo našu djecu, unuke, nečake u našem back office -u. Inače, back office je preveden na 24 jezika, imamo i hrvatski jezik i gotovo u svim zemljama u svijetu, osim SAD-a i Velike Britanije, možemo uključivati ljude i oni mogu kupovati. Dječji paket 65 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 20.835 dionica nosi. Kada dijete napuni 18 godina, onda će se moći prepisati na njegovo ime. 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 49.500 dionica. 540 dionica premium paketi, imamo od 25.000 dolara gdje dobimo 1.325.000 50.000 dolara, 100.000 ili najveći paket u Skyway Capitalu je 150.000 dolara i zato se dobije punih 9 miliona dionica. Ako ste takav investitor sa 9 miliona dolara, mislim da ste si riješili i penziju i mirovinu. Uh, investicijski programi u ratama, 500 dolara mjesečno, 10 mjeseci, 215 tisuća dionica. 1000 dolara, 490 tisuća, 2,5 ili 5000 dolara mjesečno, daju vam 2 milijuna 650 tisuća. Ne moramo toliko u detalje jer se to nalazi svakome u back office 4 Četiri najmanja paketa. Što su radili za ruske baltičke zemlje, ja bih rekao i za naše zemlje jer takvih paketa najviše imamo. Jesu sljedeći 25 dolara mjesečno 10 mjeseci, znači investicije ukupno 250 dolara i to je ujedno i najmanji paket na rate. Donosi vam 6250 dionica. Ako ste prve dvije rate platili odjednom, znači kliknuli ste tu na bonus kod dvostrukog plaćanja, dobit ćete na kraju otplate još 250 dionica. Jedno ovdje je važno, pročitajte uvjete. Ovdje ne smijete kasniti ni jedan dan ili ni jedan sat. Ako ste danas pokrenuli u 9 sati, znači morate platiti svaki mjesec 17. do 9 sati. Jer ako ne platite, onda nećete dobiti bonus. <kuh> 50 dolara mjesečno 10 mjeseci 14.000 dionica, 100 dolara mjesečno 10 mjeseci 33.000, ili 200 dolara mjesečno 10 mjeseci 72.000. Ovdje je bonus 2.000 dionica za dvostruko plaćanje. Ako želite izabrati iz tablice, već... Od 15 dolara dobijate 210 dionica, pa 30 dolara 540, 50, 100 do 150 dionica, e, 150 tisuća dolara dobijate 9 milijuna dionica. Sad su opet proširili tu tablicu do 150 tisuća. Ako se prestali plaćati i novac vam se vratio u, na share račun, na, na račun za dionice. Vi jedno možete zatražiti na chatu da vam vrate nazad, ali drugi put vam ne može ni junitski to vratiti. Ako ste i drugi put zakasnili 24 dana od rate i niste kliknuli čak ni na preskakanje da dobijete još jedan mjesec, onda nažalost taj novac možete potrošiti samo u ovoj tablici. Ako vam je ostalo, ne znam, 500 dolara, dobit ćete 15.000 dionica. Idete tu na plus, označite, platite sa, bon, sa tim share računom i riješili ste si dionice. Kristijan <coughs> je pitao Aleksa sad opet neki dan za tokene. Još uvijek se rade. Vrlo je složan kompleks jer takav token još ne postoji na svijetu da je za sebe Financira i pravi ciljani projekt. Tako da ćemo imati Skyway toke koji sa kojim će se financirati projekt, sa kojim će se moći plaćati putarine, znači gdje ćete moći platiti ne znam, od jednog grada do drugog vožnju. I planira se ove godine uvesti, a sa time će oni financirati ciljane projekte, solarne elektrane eko kuće, razne tornjeve, umjetne otoke u Abu Dabiju, blockchain platformu i sadnju zelenila. Na taj način ćete biti vlasnici suvlasnici tih projekata i dobivat ćete dividendu u tokenima. Tokeni će biti izlistani na kripto burzama i u svakom trenutku ćete ih moći zamijeniti za dolar, euro, neku drugu kriptovalutu, Bitcoin, Ethereum i to će vam trebati jedna minuta posla za to. Tako da će vam biti novac likvidan. Neki od vas već imaju mogućnost zamijeniti do 100.000 tokena. Ako želite to možete napraviti. Ako imate malo, mali broj dionica, moj savjet je da to ne radite. Ako želite tokene, kad budu u prodaji, 50 centi će biti jedan token, milijarda će biti izdana, i planirana predprodaja pred ICO faza će trajati do 6 mjeseci. Nakon toga ide izlistanje na burzi i onda tržište određuje cijenu. Evo da vidim šta sam izostavio. Još imamo, često ljudi pitaju koliko dionica još za prodaju, u 14. milijardu i pol i u 15. milijardu i pol dionica. I u 13.3 možda pola milijarde. Znači negdje oko 3,5 milijarde dionica kompanija planira još prodati. Ako kompanija dogovori sa velikim investitorima da se otkupi jedna faza, onda će se skratiti vrijeme financiranja. Po mojoj procjeni, to će onda ići još brže, jer primijetili smo kakav smo mi mentalitet. Kada je zadnja tri dana u ovoj fazi, onda svi, svako, svi se svakoga sjete i stalno dolaze novi investitori i u zadnja tri dana napravimo promet ko cijeli mjesec. Tako ja mislim da će 15. faza onda jako brzo se rasprodati, jer ljudi će htjeti po diskontu ja naprvima, 20 do 40 još uvijek dobiti povoljne dionice, a malo će čekati. Ona je u 2014. Naravno imao je veći diskont i 600 je dobio. Ali on čeka već 5 godina i možda će još čekati godinu, dvije. Ko zna kad će kompanija izaći na bursu. Tako da na nama je da potpomažemo ovaj projekt kompanija nema utjecaja da ubrza ili uspori neku fazu, jer sve ovisi samo koliko mi brzo radimo. I ova druga kompanija, Svig, i oni drže seminare po čitavom svijetu. Tako da se svi trude, netko manje, netko više, netko investicijom, netko aktivnim radom, da se ovaj projekt što prije završi. Ono što ne smijemo zaboraviti da je to naš projekt. Dakle, kad kritiziramo druge, kritiziramo sebe, jer ako ja ne radim, a želim da drugi rade, onda nemam pravo njih kritizirati. A ako ja radim jako puno, a drugi ne rade, e pa onda treba kritizirati. Mi vjerujemo u ovaj projekt, vjerujemo da će biti jako dobar, vjerujem da je jedna od najboljih investicija u koju smo ikada radili, nije mrežni marketing, ali financiranje je mrežni marketing. Razlika u tome što kada sam radio MV 15 godina, radio sam za bonus, prodavao sam proizvode, držao sam predavanja, tada webinare nismo držali, zarađivali smo, ali jako malo od toga je ostalo. Bez obzira što je bilo preko 35.000 ljudi, danas jako malo imamo od toga. U našem slučaju ako radite dobro, zaradit ćete na bonusu, ali ćete kupiti dionice i dionice ostaju. Da je meni ostalo dionica od MV-a, ja bi danas imao pasivnu zaradu, možda nekoliko desetaka tisuća ili sto tisuća godišnje i to bi, bilo, to bi bila jako dobra i dobitna kombinacija. A mi u Skyway -u upravo to imamo. Mi dobivamo danas svakodnevno razno razne ponude gdje vam nude zarade 50-100% mjesečno. Sami ste vidjeli koji ste na internetu, a svi ste da takve kompanije traju od 6 do 12 mjeseci. I to je ono nažalost da ljudi izgube 2-3 bitcoina u nekim tim poslovima i onda su isfrustrirani, onda ih onda su nervozni i ne mogu dočekati ništa. Ja opet i danas kažem, 17.6. da vjerujem da će ova kompanija završiti financiranje ove godine, pogotovo ako proda jednu ili možda i drugu fazu, vidjet ćemo... Ako sljedeće godine još krene desetak 15 gradilišta, ove godine desetak će biti, tada u 2020. mogu polako pripremati na burzu, mogu u 2021. izaći, ali evo, kao što smo se i dogovorili, više nećemo spominjati nikakve datume. Sergej Sibirjakov nam je spominjao prve tri godine datume i on je zato izbačen iz Skyway-a, a bio je veliki prijatelj Junickog. Jer jednostavno smo prenosili informacije što je on govorio na službenim webinarima i to nije bilo dobro. Tako da, evo, kompanija će nas izvijestiti sa svim važnim datumima. Sada znamo da je EcoFest tu, uskoro će krenuti tokeni. Ne zna se, zna se e, računica matematika, 20% ne to dobiti. Međutim, ako kompanija smatra da je bolje uložiti to u razvoj, možda, možda ne isplati dividendu. Ako junitski odluči da bi bilo dobro da ljudi dobiju nešto novaca, pa ajde malo kasnije ćemo na burzu, onda će isplatiti dividendu. Dakle, uvijek ima ono i plus i minus. Ja bi volio da se dobije neka dividenda, pa nek to bude 100 dolara na 100 tisuća dionica, opet će ljudi imati neku dividendu. Ali to će Unitski odlučiti sa svojim najbližim suradnicima i sa financijskom kućom koja će im pomoći da izađu na burzu, a znamo da su razgovori već počeli o tome. Ima još jako puno informacija. Puno su izgradili. Ali ne smijemo sve otkriti. Puno novih tehnologija se vrti u svijetu, e, malo je takvih projekata koji mogu uspjeti kao SkyWay. E, I sami znamo da toliko ljudi je sudjelovalo u investiciji ovoga projekta, ali nikad nije ozbiljnije uzmrdan. E, jučer sam sreo jednoga koji je izumio 7-8 raznorazi fantastičnih stvari. Već deset godina pokušava to prodati naći investitora. Mene je toliko puta zvao, ali mu nija nisam mogao pomoći. Jednostavno, znate da se 540 patenata u minuti u svijetu prijavi. U satu 32.400, 777.000 777 u 24 sata patenat. To je nevjerojatno svako nešto izmišlja a jako jako mali u promilima ih uspjeva Skyway ima modernu tehnologiju moderni dizajn modernan softver i ono što je najvažnije ima što bi mi rekli prođu dakle prolazi i velike države jake države bogate države su prepoznale ovu tehnologiju očito im je junitski to dobro isprezentirao imaju povjerenja kao što i mi imamo i to je nama dobitna kombinacija. Ja vam želim da imate mnogo dionica, da dobijate puno dividende, da budete sa nama svaki ponedjeljak i na jesen kada krenemo opet po gradovima i da se i dalje viđamo i družimo i da budemo zajedno veseli i zdravi. Ja se zahvaljujem na vašem vremenu što ste odvojili za slušanje ovoga webinara i zahvaljujem se na povjerenju. Želim vam svima puno uspjeha, ugodnu večer i laku noć. Dobro večer svima.